Evo nas i u nastavku zagonetke o caru i 12 mudraca. U ovom videu ću vam samo natuknuti kako bi mogli razmišljati da pronađete rješenje. Zamislimo da je car rekao kad je izbacilao jednog po jednog mudraca vani, te mi je rekao bar jedan od vas će dobiti zrno graška i da je zaista stavio samo jedno zrno graška. Znači krećemo korak po korak. Da je, recimo ovom četvrtom mudracu. Trebate zamisliti što bi on vidio kod ostalih mudraca i što bi oni vidjeli kod njegovog šešira. Kad to razmislite, onda razmislite što bi bilo da u slučaju dvojice da je car stavio dvojici mudraca, recimo četvrtom i devetom. Što bi svi ostali vidjeli i kako bi razmišljali. I tako dalje, onda idemo za 3, 4, 5, 6. Nadam se da ću vam ovo pomoći da riješite zagonetku, a ako ne, pogledajte sljedeći video gdje ću to i objasniti.